Osnovno izraženo sredstvo kojim je majstor hrvatske naive Ivan Lacković-Kroata oslikao ljepotu jednog mikrosvijeta bila je linija, čije su temeljne osobine izvornost i čistoća. U naravi prirođene harmoničnosti Lackovićeva slikarstva nalazi se crtež po kojem je prepoznat kao vrstan umjetnik. Taj jedinstveni pjesnik kista i pera umro je u Zagrebu 29. kolovoza 2004. godine. Prve vrijedne slikarske savjete nedvojbeno darovit seoski mladić dobio od Dragutina Ančića, likovnog pedagoga i slikara iz Pitomače, koji ga je uputio kako valja izravno raditi prema prirodi i zbiljskim motivima. Godine 1957. Lacković se iz rodne Podravine preselio u Zagreb gdje se zaposlio kao poštar. Obilazeći gradska predgrađa i okolna sela, bilježio i skicirao dojmljive prizore. Istodobno je upisao večernju školu te počeo slikati na staklu. Svoju izvornost Lacković je nastavio crpiti iz sjećanja na poetične prizore zavičaja. Posredstvom novinara i kolekcionara Gerharda Ledića upoznao je Krstu Hegedušića. Njegova poduka i ohrabrenje ubrzali su sazrijevanje Lackovićeve likovnosti. Strastveni istraživač svoje lirske vizije upotpunio ljudskim likovima i raznovrsnim temama, a discipliniranim i pročišćenim rukopisom, sada već slobodni umjetnik, uveo je crtežu naivu kao samostalnu disciplinu. Lacković je djelomično bio vezan uz socijalnu angažiranost zemljaške linije i hlebinske škole. Postupno je odbacio njezine vanjske eksplicitno protestne odrednice, no zadržao je njezinu trpku osjećajnost i dirljivu privrženost zemlji, te je prilagodio svojem prostodušnom shvaćanju i naivnoj fascinaciji selom, vrlo često nemoćno utonulom u melankoliju i osamljenost zimskog krajolika. Od 1968. kada je tiskao prvu mapu serigrafija, znatan dio svojeg stvaralaštva posvetio je grafici. Kao iskren domoljub, Ivan Lacković-Kroata se u Domovinskom ratu pridružio Zboru Narodne garde, a bio je i zastupnik u oba saziva Županijskog doma Hrvatskog sabora.